Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Horoskop za vikend od 21. do 24. januara 2022. godine. Ovan. Trigon između mjeseca u Djevici i Veneri i Plutona unosi ogromnu količinu moći u vaš rad i karijeru u petak. Iskoristite svaku priliku koja vam se pruža i dajte najbolje od sebe saradnicima, klijentima i poslodavcima. Mjesec u Vagi osvjetljava posvećene veze, pa kada vaša vladajuća planeta Mars u subotu popodne bude u kvadratu sa mjesecom, budite oprezni sa svojim riječima. Bik. Trigon između mjeseca u Djevici i vaše vladajuće planete Venere u vašoj devetoj kući misli, u petak ujutro vikend počinje ljubazno i kreativno. Mjesec u Vagi spaja se sa Suncem i Merkurom u vašoj desetoj kući uspjeha u subotu, pa možete i otvoriti neka nova vrata. Obratite pažnju na ideje koje vam padnu na pamet. Blizanci. Mjesec u Djevici osvjetljava vašu četvrtu kuću doma. Trigon kreativne Venere i Plutona, koji roni u dubinu, inspiriše vas da napravite neke dekorativne promjene koje povećavaju harmoniju vašeg doma. U subotu i nedjelju mjesec u Vagi je u harmoniji sa vašom energijom blizanca, a Trigon prema Suncu i Merkuru može da vam da da cijenite svoje darove i talente. Rak. Mjesec u Djevici u vašoj trećoj kući i Trigon sa Venerom, Junom i Plutonom postiče vas da služite svojoj zajednici i onima kojima je potrebno, proširujući svoje suosjećajno srce. Subota popodne i nedjelja mjesec u Vagi, koji voli ljepotu, osvjetljava vašu četvrtu kuću doma. Ovo su dani kada treba da se posvetite dekoraciji doma, uređenju i opuštanju u svom prostoru. Lav. Vaše financije dobijaju pažnju mjeseca u Djevici u petak. Trigon do Venere, Juna i Plutona ukazuje na povećanje vašeg prosperiteta. Subote i nedjelje mjesec u Vagi vas poziva da nadoknadite svoje prepiske i da se povežete sa ljudima do kojih vam je stalo, uključujući i bliske ljude iz prošlosti sa kojima ste izgubili kontakt. Ne odlažite ništa, iskoristite Trigon Merkura i Sunca i pobrinite se za to što prije. Djevica. Mjesec u vašem znaku osvjetljava vaše samopouzdanje i samopoštovanje, a Trigon sa Venerom, Junom i Plutonom naglašava vaše različite i kreativne talente. Tokom vikenda, subote i nedjelje, Merkur i Sunce pozivaju vas da usmjerite pažnju na novac i financije i iskoristite mogućnosti koje vam se nude. Vaga. U petak mjesec u Djevici u Trigonu sa vašom vladajućom planetom Venerom donosi radost i dobre vibracije. U subotu Trigon mjeseca i Plutona obasjava pozitivnu energiju vašeg doma i porodice. U subotu popodne mjesec prelazi u Vagu i osvjetljava vašu kuću kreativnosti. Trigon Sunca i Merkura postiče vaše samopouzdanje i inspiriše vas da na dobar način iskažete svoje osjećaje. Škorpija.
U petak i subotu ujutro mjesec u Djevici osvjetljava sektor prijateljstva u vašoj natalnoj karti, a trigon sa Venerom i Plutonom osvjetljava vaše srce i postiče vašu želju da se duboko povežete sa svojim dragim ljudima. Mjesec prelazi u Vagu u subotu popodne, osvjetljava vašu 12. kuću snova, vizija i poziva vas da pojačate intuiciju. Strijelac. U petak mjesec je u polju karijere, trigon sa Venerom postiče vašu kreativnost, a trigon sa Plutonom vas poziva da preispitate svoje profesionalne ciljeve i uvjerite se da oni uključuju smislene i zabavne odnose s kolegama. U subotu i nedjelju popodne mjesec u Vagi se odnosi na prijateljstvo i društvene poslove, pa odvojite vrijeme za drage ljude. Više pričajte, zabavljajte se, povežite se. Jarac. Mjesec u Djevici u trigonu sa Venerom, Plutonom u Jarcu u vašoj prvoj kući sebe. Osjećate se drsko, moćno i samouvjereno, pa uživajte. Subota popodne i nedjelja mjesec u Vagi stavlja reflektor na vaš profesionalan život, a trigon sa Saturnom postiče vašu radnu etiku. To možete iskoristiti u nedjelju uveče da sve u svojoj karijeri postavite u red i radnu nedjelju započnete sređeno. Skrivene misterije u vašoj karti osvjetljava mjesec u Djevici, u petak i subotu ujutro, a trigon sa Venerom i Plutonom šalje vam intuitivne sposobnosti. U subotu popodne i nedjelju mjesec prelazi u Vagu i osvjetljava vašu 9. kuću avantura i istraživanja, tako da ćete željeti da izdvojite malo vremena za zabavu. Ribe. U petak i subotu ujutro mjesec u Djevici sa svojim trigonom sa Venerom i Plutonom pokreće vaše srce da treperi dok osvjetljava posvećenost i partnerstvo u vašoj natalnoj karti. Slijedi mjesec u Vagi koji osvjetljava intimnost i duboku vezu sa vašom voljenom osobom. Sigurno ćete željeti da odvojite malo kvalitetnog vremena koje ćete posvetiti svom partneru tokom ovog vikenda. Uživajte u ljubavi. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.